stigli smo do 17. kola najvišeg ranga međužupanijskog prvenstva kojeg pratimo u emisiji Korner. Istarski predstavnici znali su i za bolje dane, a vidjeli smo i dva međusobna dvoboja predstavnika ovog poluotoka. Medulin je na svojoj motili ugostio nogometaše iz Kostrene i sve do 75. minute imao bod u svojim nogama kada za Pomorac pogađaju Matković i Blečić te dovode svojoj ekipi 3 boda. Miro Dar nije upisao bodove, uspješni su bili igrači iz Viškova, po 2 gola u svakom poluvremenu bilo je dovoljno za 8. prvenstvenu pobjedu Halubjana. Derbi smo gledali u Bujama, gdje je kod istoimene momčadi gostovao lider prvenstva, a utakmica je završila bez golova. Također, borba Davida i Golijata viđena je u središtu Istre, a brodograditelji su slavili s minimalnih 1-0 zaslugom Milivoja Simeunovića. Od ostalih susreta Kraljevica je ugostila Vinodol i ta je utakmica otišla na stranu gostiju s minimalnih 1-0, dok je u Hreljinu završilo podjelom bodova između Napred i Nehaja. Konačno, Cres je s 1-0 slavio na gostovanju kod Crikvenice. Remijem Rovinja i pobjedom Uljanika bodovna se razlika između ova dva kluba smanjila na 4 boda razlike. Treće posirani je Vinodol sa 33 boda, dok Neha ima 3 boda manje i nalazi se na 4. poziciji. Pomorac je 5. a Halubjan 6. momčad prvenstva sa 28, odnosno 26 bodova. Kraljevica je stigla do 7. pozicije, Pazinka je na 8. dok je Cres na 9. mjestu uz 22 boda. Labinjani su na okrugloj 10. poziciji uz 18 bodova, baš koliko imaju i Buježi na mjesto niže. Posljednje 3 momčadi su Naprijed, Medulin i Crikvenica. U odnosu na prošlo kolo došlo je do promjene na vrhu tablice strijelaca. Sada se prvom topniku Rudara pridružio i Matković iz Pomorca. Na 3. mjestu s golom manje Senjski Tomac, dok je Simeunović skočio na 4. poziciju sa 9 golova. Čak 6 igrača zabilo je 7 pogodaka, to su Mendrila, Dedić, Hodak, Buršić, Vejcer i Vukilić. U idućem kolu koje je na rasporedu ovog vikenda, Pazinka će nakon poraza na svom terenu otputovati kod Pomorca, koji je savladao Medulince, dok će Uljanik na Verudi dočekati Crikvenicu. Buježi odlaze na uvijek teško gostovanje u Senj, a rovinski Kanarinci okreću se dvoboju protiv uvijek neugodne Kraljevice. Neće biti lako ni Rudaru koji je na gostovanju kod 3. momčadi prvenstva, a težak zadatak je i na nogometašima Medulina u Viškovu protiv Halubjana. Jedini susret između momčadi susjedne županije je onaj Cresa i Naprijed. Poslušajmo u nastavku kako je strateg Uljanika najavio susret protiv Crikvenice. U drugoj domaćoj utakmici očekujemo ekipu koja trenutno drži zadnju poziciju na tablici. Znamo kakve zamke nose takve utakmice, ali sam isto tako siguran da ćemo znati kako i na koji način pristupiti takvom protivniku. Momčad izgleda sve bolje, što me posebno veseli, izostanaka trenutno nemamo, stoga očekujem još jednu domaću pobjedu i nastavak pozitivnog niza. Medulin je ovu polusezonu otvorio važnom pobjedom protiv istarskog suparnika iz Buja i tada se očekivao nastavak niza i bijeg od neugodne zone ispadanja. No, tada je upisan jedan poraz i remi, pa je ovo bila prilika vratiti se na staze pobjeda. Ipak Pomorac je bio uspješniji u ovoj utakmici i bolje iskoristio svoje prilike. Bolji susret otvaraju žuto-crni koji nakon kratke kombinatorike na 20 metara od gola upućuje udarac direktno u Nikoletija koji to sigurno hvata. Nedugo zatim uslijedio je i prvi udarac crveno-crnih s gotovo jednake udaljenosti, ali to je bilo puno bezopasnije po vrata Medulina. 5 minuta kasnije, Stojanović se lijepo oslobodio svog čuvara i u solo prodoru puti udarac koji još jednom nije pronašao put do mreže gostiju i to je sve od prvog dijela utakmice. Nastavak je ponudio bolju igru Pomorca, udar na 9 kad crvenih, Adrian Blečić lijepo se okrenuo i snažno tukao, Patrik Laganis nije bio primoran na intervenciju. I tko zna u kojem bi smjeru otišla utakmica da je domaćin iskoristio ovu dobru šansu. Bernard Agaj sve sam napravio, nakon duplog pasa izbio pred Nikoletija koji mu odlično brani udarac i tako čuva svoju mrežu. Težište igre tada se prebacilo na desnu polovicu na kojoj se događa pomalo neobičajan pad koncentracije i Marino Matković iz kornera postiže pogodak za 1-0. Obrana Medulina ni u 87. nije na najbolji način reagirala prilikom ispucavanja lopte. Blečić je s 30 metara od gola odmjereno i precizno lobom prevario Laganisa za jedan od najljepših pogodaka kola. Tražilo se u ovoj situaciji i igranje rukom, no suci nisu procijenili nedozvoljeni kontakt s loptom. Do kraja utakmice Medulinci su mogli umanjiti rezultatski minus nakon oštrog ubačaja Stojanovića u sredinu, no jednostavno nije bilo sreće na ovom dvoboju.
Medulin je tako stigao do 11. poraza u prvenstvu, pa će gorak okus poraza pokušati u idućem kolu isprati protiv Halubijana u Viškovu. S druge strane, igrači Pomorca igraju s još jednom istarskom momčadi, u Kostrenu dolazi Pazinka. Remi u prošlom kolu pomalo je usporio brodograditelje u lovu na naslov prvaka, zato su u središte Istre kod Pazinke otputovali motivirani za hvatanje 3 boda. S druge strane, dočekala ih je Plava Konjica koja je u prošlom kolu pisala poraz, pa je izlazak iz crne rupe tražila upravo protiv vječnih sportskih rivala iz Pule. Već na otvaranju utakmice zaprijetili su Plavi preko Iveca koji prizemnim udarcem gađa daljni kut, spreman je Jurak na vratima Uljanika. Još je jednom Jurak obranio udarac 5 minuta kasnije, ovog puta pokušao je Pavac u prvi kut s gotovo identične pozicije. Težište igre potom se prebacilo na desnu polovicu i Pazinka ima svoga Duta na vratima, fenomenalna obrana Mendikovića na udarac Pajkovića. Pomenuti vratar natjeran je na intervenciju i 4 minute kasnije pucao je Batelić, a Mendiković piše još jednu sjajnu paradu. I onda trenutak koji je, pokazat će se kasnije, odlučio utakmicu. Igrala se 25. minuta susreta, Šugar ruši Mašovića i vidimo penal za Uljanik. Simeunović miran, odmjeren i u konačnici siguran izvođač za 0:1. Do kraja poluvremena vidjeli smo po jedan pokušaj na svakoj strani. Prvo jedna dubinska lopta za Mašovića koji slabo reagira ispred Mendikovića, a potom i Vetac na drugoj strani izlazi sam ispred Juraka, ali niti u ovom pokušaju nema pogotka. Drugi dio bolje otvara domaćin. U 48. minuti Pavac gađa s ruba kaznenog prostora, Jurak još jednom brani. Spomenuti vratar neutralizirao je i ovaj pokušaj Maružina koji izlazi sam pred golmana, ali ne pogađa mrežu. U 55. smo vidjeli spornu situaciju. Srušen je Maružin u 16 metara, ali unatoč prosvjedima 11-terac nije dosuđen. No, ako to nije bio penal, onda ovo zasigurno jest. Žgomba ruši Milovana, sudac pokazuje na bijelu točku, a najbolji nogometaš na ovom dvoboju, vratar Jurak, brani penal Rojniću. U 70. minuti susreta, još jednom kao pobjednik izlazi vratar brodograditelja. Šugar odlično centrira, Funčić s 5 metara puca glavom, ali mreža se niti ovog puta ne trese. Slobodni udarac bio je prilika za Donija Tankovića da izjednači rezultat, no ostaje 0-1, lopta prolazi pored gola. Zanimljiva je bila situacija i u 81. minuti. Šugar odlično prolazi u 16 metara te pada nakon duela sa Glavašem, traži se penal, sudac odmahuje rukom. Stižemo i do posljednje prilike na susretu. Jedina greška Juraka, ako se to tako i može nazvati, skoro je koštala Uljanik gola, no Funčić s nekoliko metara puca pored gola i to je bilo sve od ovog dvoboja. Vrlo zanimljiva utakmica kakva se i očekuje od ovakvih derbija u konačnici je pripala Uljaniku. Iduće kolo brodograditelji igraju na Virudi protiv Crikvenice, dok će Pazinka na gostovanje kod Pomorca u Kostrenu. Jedini remi u ovom kolu vidjeli smo na utakmici Buja i Rovinja. Gosti su kao lider prvenstva krenuli po nova 3 boda u nadi da će zadržati bodovnu razliku ispred Uljanika, dok je domaćin htio ponoviti odličnu utakmicu odigranu u prošlom kolu na gostovanju u Novom Vinodolskom. Utakmica je otvorena minutom šutnje za gospodina Radovčića, osobu koja je pustila veliki i neizbrisivi trag u istarskom sportu. Nakon 3 minute igre, gledatelji su svjedočili zanimljivom prekidu koji je izazvao brojne pozitivne komentare, a sigurni smo i uveselio ljubimce na 4 šape. Od tada pa do 18. minute ekipe su se međusobno taktički nadmudrivale sve dok prvi nisu zaprijetili gosti preko De Armasa koji pogađa mrežu s vanjske strane. 10 minuta kasnije zaprijetio je i domaćin ubacivanje s distance, potpuno sam pušten je Bartulović koji loše zahvaća loptu, ostaje 0-0. Prvi udarac u okvir gola Buježa viđen je tek u 37. minuti susreta preko Arijana Kristića, no sjajno brani Starčić. Nastavak utakmice ponudio je bolju igru domaćina. Tako u 58. minuti Peroša ubacuje s desne strane, Šoškić dodaje glavom za Krizmanića kojem udarac brani vratar Rovinja. 2 minute kasnije zaprijetili su rovinski kanarinci. Manuel Perković pokušao je prevariti Mandalenića računajući da će mu smetati sunce, no uz malo poteškoća spomenuti vratar otklanja opasnost. Još se jednom u šansi našao Krizmanić, čiji udarac prolazi Starčića, ali ne Bernobića, koji ispričava čisti pogodak. Zadnja prilika na utakmici također je pripala Buježima. Šuster Reiter je svoju sreću okušao dalekometnom bombom, no nema opasnosti za vratara gostiju. Tvrda utakmica tako je okončena podjelom bodova s kojima mogu biti zadovoljni i gosti i domaći. U idućem će kolu lider prvenstva na Valbruni dočekati Kraljevicu, dok će Buježi na zahtjevno gostovanje u Senj.
Prelazimo na natjecanje niže, skupina Rijeka četvrte nogometne lige ponudila je dva međusobna istarska dvoboja i gostovanje Mladosti u Otočcu. Umag i Žminj odigrali su bez pogodaka iako je utakmica obitovala prilikama s obje strane. Mladost iz Pažane upisala je treći poraz u nizu, ovog puta bolje bila momčad Otočca. Derbi kola vidjeli smo u Banjovama, a u izravnom prijenosu na ovom YouTube kanalu gledatelji su mogli svjedočiti sjajnoj utakmici uz po jedan pogodak na svakoj strani. Od dvoboja susjeda Omišalj je sa 6 pogodaka počastio igrače Borca, Draga je bila uspješnija od Gospića s 2-0, Novalja je petardom golova sa svog terena ispratila Lovran, dok je Klana stradala na gostovanju kod Lokomotive 3:0. Omišalj na prvom mjestu krupnim koracima grabi prema tituli, no nešto će se ipak pitati igrače Banjola koji su na drugom mjestu sa 3 boda manje. Novalja je stigla do treće pozicije uz 32 boda, odnosno bod više od četvrtoplasiranog Umaga, 2 boda više od petoplasiranog Otočca, te 3 boda više od Fontane na 6. mjestu. Lokomotiva drži sredinu tablice, a od Borca na 8. pa do Žminja na 12. poziciji razlika je samo 4 boda. Između su se smjestili Klana, Gospić i Draga. Posljednje dvije ekipe su Mladost iz Fažane te Lovran. Prvi na listi strjelaca i dalje je poznato ime s nogometnih travnjaka, Ahmad Čarbini skupio 18 pogodaka te sada bježi Pičuljanu iz Lokomotive za 3 zgoditka. Treće plasirani je Pretenjača iz Omišlja, dok su Ostović iz Otočca te Lepinjica iz Žminja 11 puta tresli protivničke mreže. Iduće kolo istarskim je predstavnicima osobito zahtjevno. Banjole tako putuju na uvijek neugodno gostovanje u Bakar, dok ćete izravni prijenos utakmice Fontane i Otočca moći pratiti na ovom YouTube kanalu. Istarski derbi na rasporedu je na Olivi kod Fažanske Mladosti gdje gostuju nogometaši Umaga, dok će Žminj, domaćin u zahtjevnoj utakmici, biti protiv Lokomotive. Od ostalih susreta Klana će ugostiti Novalju, Draga putuje u Lovran kod istoimene momčadi, dok će lider prvenstva novu pobjedu pokušati uzeti protiv Gospića. Važnu utakmicu na Olivi za potrebe iduće kola najavio je kapetan domaće momčadi. Jako teško razdoblje iza nas. Osvojen bod u 4 kola, glupo za reći, ali igramo dobro, samo nismo zadovoljni sa realizacijom pa smo ostali kratki par bodova. U subotu nas očekuje teška utakmica protiv dobrog protivnika, a nama je krajnje vrijeme za ostvariti pobjedu, tako da u subotu očekujem prva 3 boda u drugom dijelu sezone. Dočekujemo goste kompletni, nabrijani i jedva čekamo da utakmica u subotu počne. Ovim putem pozivam sve simpatizere kluba da nas dođu podržati u subotu u jako bitnoj utakmici. Također bih pohvalio novu skupinu navijača, Piroman Juniors, koju čine igrači našeg omladinskog pogona. Istarski derbi pred više od 1000 gledatelja, što uživo, a što pred malim ekranima, odigran je u sklopu 17. kola četvrtog ranga natjecanja u skupini Rijeka. Nogometaši Ivana Škofa iz Fontane stigli su kod Banjola, klub ove sezone doista igra fantastično i drži odlično drugo mjesto. Ipak i gosti su došli uzeti 3 boda jer znaju o kakvim se kvalitetnim igračima u njihovim redovima radi, no naravno nije sve išlo u tom smjeru. Prvi su zaprijetili upravo gosti. Jedna dugačka i točna lopta za Emanuela Šegona koji vidi na drugoj strani dolazak Peteha, ali isti igrač ostaje za korak kratak. A kada ne može za Peteha, može ovom savršenom loptom u prostor za Žulića koji ovakve prilike u 19. minuti ne propušta realizirati. Velike pohvale ovdje idu i za asistenta i njegovu loptu s očima. Kao i svaki derbi, tako i ovaj nije prošao bez spornih situacija. Za početak pogledajte samo ovaj slalom Antanaskovića, koji je bio na rubu zgoditka da loptu sa crte nije počistio Srčani Luka Bogdan, a onda igrač Banjola u ponovljenoj prilici pada nakon starta Babića, a Sandi Orbanić Antanaskoviću pokazuje žuti karton za simuliranje. I onda, baš iz tog prekida, Bogdan izvadi za Milokanija, koji griješi u dodavanju, a dojam je da je takva prilika zbunila Hajrlahovića, koji inače ovakve šanse lako pogađa. Ali Hajrlahović je u ponovljenoj prilici ovog puta iz prekida na rubu 16 metara imao više sreće, lopta se odbija od živog zida i vara Milokanija i to je 1-1 na semaforu. Selimo u 37. minutu kada je nakon kratkog flipera na polovici Banjola lopta stigla do Patrika Marasa koji je svoju sreću okušao dalekometnim udarcem, a lopta prolazi iznad okvira gola.
puno opasniji bili su domaćini pred kraj prvog dijela. Ono što ih krasi ove sezone su brza tranzicija, a jedna takva uslijedila je preko Hajrlahovića, Antanaskovića te u konačnici Lukezija, ali Milokani na pravom mjestu spričava pogodak. Plava devetka bila je sasvim blizu pogotka samo minutu kasnije, kada nakon ubacivanja Hajrlahovića i dodavanja Kamenickog pogađa stativu. Nastavak utakmice bolje otvara domaćin. Još je jednom Hajrlahović u prilici nakon probijanja po boku i lijepog izbačaja u desnu stranu, no Milokani odlično brani i otklanja opasnost. Sudar dvojice igrača nastavljen je i u ovoj prilici, a kao pobjednik nakon udarca s ruba kaznenog prostora još jednom izlazi Milokani. Zanimljivu situaciju vidjeli smo samo nekoliko minuta kasnije. Antanasković je primio dugu loptu te prebacio na drugu stativu, a Babić u namjeri dodavanja svom vrataru umalo zabija autogol. Sreća je crvene pomazila i u 65. minuti, kada plavi presjecaju jedno loše dodavanje na polovici i zadnjim pasem traže Salihovića, kojom lopta prelazi preko noge i završava pored vratnice. Fontana je imala velikih problema s prekidima na ovoj utakmici, ali je zato na razini zadatka bio Milokani, koji boksanjem brani ovaj pokušaj iz slobodnog udarca. Do kraja utakmice, priliku za domaćina i potpuni preokret vidjeli smo od strane Marina Filipovića, kojeg su centimetri dijelili od velikog slavlja. Konačnih 1-1, rezultat s kojim je, sudeći po prilikama, puno zadovoljniji gost. U idućem kolu Fontana će na svom terenu gostiti Otočac, dok će Banjole otići na zahtjevno gostovanje u Bakar. Istarski derbi u Umagu po običaju kada igraju ove dvije momčadi kupio veliki broj zainteresiranih gledatelja. Zbog poraza u prošlom kolu i jedna i druga momčad oprezno su ušle u utakmicu, no uskoro se igra otvorila i ekipe su krenule nizati prilike. Mi ćemo zato već na samom početku pokazati situaciju koja nije na najbolji način sjela gostima. Križanac je prošao na lijevoj strani, centrirao kapetan Marić, pogađa mrežu, ali Josip Oroz prethodno sudi prekršaj napadu i Žminci ostaju bez gola. No, to nije zaustavilo goste. Dvije minute kasnije obrana Umaga ne uspijeva na pravi način izbaciti loptu, a Križanac to koristi i puca te pogađa prečku. Isti igrač pogodak je mogao postići i u 37. minuti susreta, kada su centimetri dijelili od efektnog gola prilikom prebacivanja Kristijana Boglića. Prvu pravu priliku domaćina upisali smo tek u drugom dijelu. Na samom startu nastavka utakmice zaprijetio je Čavarović, a dojam je da je ipak nedostajalo koncentracije u ovom pokušaju. Selimo na lijevu polovicu, dva su udarca završila u bloku, a ovaj treći Marka Marića u rukavicama Kristijana Boglića, kojem pišemo odličnu obranu. U 70. minuti susreta glavni sudac utakmice podijelio je dva žuta kartona uslijed nesportskog ponašanja. Tako je, kaže zapisnik, karton dobio Ronald Božić zbog prigovora, ali i Luka Čavarović zbog odgurivanja protivnika u prekidu igre. Igra se nastavila, a mi dolazimo do 87. minute susreta kada Ivan Turčinović visoko skače i glavom upućuje udarac, a lopta odsjeda u stativi. Do kraja susreta priliku šokirati goste imao je i Manić, no lopta završava u mreži s vanjske strane. Na kraju podjela bodova u ovom susretu. Iduće kolo Umag odlazi na Olivu kod Mladosti iz Fažane, dok će Žminj na svom terenu dočekati Lokomotivu. Najviši rang županjskog natjecanja prošlog je vikenda ponudio 5 pobjeda domaćina, te po jedan remi i jednu pobjedu gostiju. Prvi su na teren izašli igrači iz Savičente i Velog Vrha, te Istre iz Pule i Dajle. Igrači Dragutina Ristića slavili su tako sa 2-0 protiv nogometaša Spuskog Tivolija, po jedan pogodak u svakom poluvremenu donio je 3 boda. Jedini remi bez pogodaka završio u drugoj utakmici u kojoj su snage odmjerili Istra iz Pule i Dajla. Idući dan pao je čak 23 pogodka u 5 utakmica. Tako su Vrsarani slavili 4-2 protiv Unjana na pogon Josipa Pavišića, dok je isti rezultat završio i u Muntiću, gdje je domaćin stigao do prve pobjede ove sezone protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela. Marčana je također bila uspješna i s petardom golova pobjedila Rabac, briljirali su Agaj i Dragešić. Jedina gostujuća pobjeda je ona od Iskre na Dumbrovi, sve je bilo riješeno već u prvom poluvremenu. Konačno, derbi na Šaraji pripoje Ližnjanu protiv Štinjana, mrežu gostiju pogodili su Kontošić i Urošević. Pobjedom u derbiju kola protiv Štinjana, igrači Zorana Moravca povećali su prednosti, sada imaju 4 boda više od Štinjana. Na trećem mjestu klub iz Savičente uz 3 boda više od Marčane na četvrtoj, te Vonjana na petoj poziciji. Vrsar, Dajlu i Iskru dijele 1 odnosno 2 boda, dok i na devetom mjestu momčad Istre iz Pule. Potpičani Mladosti dalje imaju 17 bodova, dok su posljednje 3 ekipe Veli Vrh, Rabac i Muntić.
Trešnjić je sa 16 gubitaka prvi strijelac ove lige, a Vodnjanac Sić je na drugoj poziciji uz 12 golova. Kontošić je pogodkom protiv Štinjana stigao do 11 golova u prvenstvu, a isto vrijedi i za Uroševića koji se popeo na okruglih 10. Po 9 komada dali su Birkić, Šnur i Jagaj, sva trojica iz Marčane. Iduće kolo donio nam je sraz dvojice Zorana, odnosno Peruška i Moravca, ili drugim riječima Vodnjana i Ližnjana. Mladoš će nakon poraza od Montića na svom Kumfinu dočekati Istru iz Pule, dok će Dajla igrati protiv Smoljanci Sloboda u susretu sedme i treće ekipe prvenstva. Na Tivoli kod Elog Vrha dolazi Vrsar, a okus poraza u derbiju Štinjanci će pokušati isprati protiv Potpična. Zanimljiv susret svakako očekujemo i u Vinežu gdje će igrati Iskra i Marčana, a derbi Začinja na rasporedu je na Mestalji između Rapca i Montića. Kako upravo ovu posljednju utakmicu vidi vratar Montića Dino Crljenica, poslušajmo u nastavku. Sljedeće kolo smo u Rapcu i očekujemo samo pobjedu i ništa manje od toga, jer smo u takvoj situaciji di nam vrijede samo 3 boda. Raspoloženje u ekipi je super, dižemo se iz utakmice u utakmicu, to se čak i bolje sada osjeti nakon pobjede u prošlom kolu. Ekipa Rapca je dovela par igrača te znamo da imaju u napadu 2 dobra igrača i probat ćemo njih zatvoriti. Što se nas tiče, jedino je Imširević upitan radi ozljede koje ga je zadesila na prošloj utakmici, no nadamo se da će se oporaviti do utakmice u Rapcu. Nakon 3 pobjede u nizu na otvaranju proljetnog dijela prvenstva pa potom poraza od Štinjana, igrači Vrsara na svom su terenu dočekali nogometaše Vodnjana. S druge strane, stigao je klub koji je već svima ove sezone pokazao da je tvrdi orah, a u nogometnim vijestima još uvijek odzvanja visoka pobjeda upravo protiv Štinjana. Zbog toga je ova utakmica bila okarakterizirana kao jedna od najvažnijih u ovom kolu. No, da ne krene sve po planu za goste, pobrinuo se Josip Pavišić već na samom startu utakmice, kada je savršeno prsima štopao loptu sa očima njegova kapetana Matoševića, pa potom pogodio lijevi kut gola za 1-0. Ipak, Vodnjanci se vraćaju nakon pola sata igre preko Filipa Marjanovića, koji je zabio i u prošlom kolu protiv Elog Vrha. I ovog je puta Marjanović bio najspretniji nakon ubacivanja iz kuta i tako na semaforu izjednačio rezultat na 1-1. Domaći navijači nisu se niti oporavili od ovog vodnjanskog pogotka, a već je uslijedio novi. Još je jednom Koban bio prekid za domaćina, a sada je odlično ubacivanje na najbolji način s goditkom okončao Giuliano Haliti. Najbolji pojedinac u domaćim redovima do kraja poluvremena svojim drugim pogotkom vratio utakmicu na početne postavke, ovim direktnim pogotkom iz slobodnog udarca koji je prevario Tomislava Čaju. Na teren u drugom dijelu izlaze puno opasniji domaćini, a bijelo-plavi su tako već 5 minuta nastavka slavili novi zgoditak kojeg je postigao Koverilica nakon savršeno odigrane malonogometne akcije sa Josipom Pavišićem. Domaćin je nastavio prijetiti, još je jednom Pavišić potegnuo akciju, ali Čajo na pravom mjestu. Mogli su Vrsarani zabiti i na ovo dodavanje Matoševića za mladog Ljubomira Simića, no Čajo obranama drži svoju ekipu u igri. Ipak svaka nedoumica oko pobjednika riješena je u 86. minuti preko Matoševića, koji je pogotkom okrunio svoju odličnu predstavu u ovom dvoboju. Jedna zadržana utakmica koja je u konačnici zasluženo otišla na stranu domaćina. Iduće kolo Vrsarani odlaze na Pulski Tivoli, dok će Vodnjan na svom terenu odigrati još jednu tešku utakmicu i to protiv lidera prvenstva. Marčanci pamte i bolje igre, posljednje 3 utakmice prije ove upisali su 2 poraza i 1 remi, zato je ova utakmica protiv pretposljednje ekipe natjecanja za njih bila sve ili ništa, ne bi li zadržali priključak za vrh prvenstvene tablice. Rabac je dao sve od sebe, no jednostavno na ovoj utakmici nisu imali svoj dan. Ipak jedini pravi bljesak gostiju dogodio se nakon 24. minute i to su iskoristili na najbolji mogući način. Leo Dragovina izbio je sam pred Pletikosa nakon dodavanja Radića i odlično pogodio za 0:1. Deset minuta kasnije Marčanci se bude. Kod lopte je Arijan Agaj, šuti slobodnog udarca koji završava tik iznad okvira gola. Popravnu priliku isti je igrač dobio već minutu kasnije, kada nakon gužve u 16 metara puca lijevom nogom u prvi kut i dovodi svoju momčad u rezultatski egal. U drugi dio ulazi neka nova, preporođena domaća momčad.
Igra se znatno popravila, pa u 60. i Drizović postiže pogodak za 2-1. Samo 5 minuta kasnije na scenu stupa Dragišić koji između 3 igrača upućuje udarac, lopta se odbija i vara Katičića za 3:1. Marčana jednostavno sa snimkom nema sreće, pa se nažalost niti ovaj Dragišićev drugi gol ne vidi najbolje. To je 4-1 za Marčanu u 75. minuti. Svoj drugi zgoditak na utakmici također je zabio i Agaj 2 minute kasnije, asistenciju pišemo i Drizoviću. Priliku za još jedan pogodak Rabac je imao u 82. minuti, no slab je to pokušaj da bi se matiralo Pletikosa na vratima domaće momčadi. Zadnja šansa na utakmici pripala je Crvenima. Patrik Bujić u igru je ušao u 74. a u sudačkoj nadoknadi bio je blizu pogotka. Negativan niz Marčane prekinut je ovom pobjedom, a hoće li stazama Troboda nastaviti u idućem kolu vidjet ćemo protiv Iskre u Vinežu. Kada igrate na Suhači, niti jedan klub nije favorit, rekao nam je nedavno jedan navijač Smoljanci Sloboda. I doista, ove sezone jedino je Dajla uspjela slaviti na ovom terenu s minimalnih 1-0, a padali su redom i Štinjanci, i Vrsar i brojne druge sjajne momčadi. Ovog puta red je došao na Veli Vrh koji nije uspio parirati raspoloženom domaćinu. Već na samom početku izvještaja selimo u 28. minutu kada Dalen Peršić savršeno pogađa nakon ubacivanja Ivančića. Treba svakako pohvaliti i odlučnu loptu u prostor za Ivančića. Nastavio se pritisak domaćina koji je do kraja poluvremena mogao postići još jedan pogodak nakon što je Manuel Matošević otklonio opasnost od svoga gola, a loptu nije na najbolji način zahvatio Ivan Licu. U drugom poluvremenu ponovno prijete Smoljanci Sloboda. Na izgled ubacivanje s distance pretvorilo se u izravan udarac, a Matošević odlično brani. Za udarac se par minuta kasnije zborila i domaća desetka, no nedostajalo je preciznosti u ovom pokušaju s ruba 16 metara. Veli Vrh je potom zaprijetio u dva navrata. Prvo je dalekometni udarac uputio Ognjenović, da bi i Dino Kovač pucao glavom nakon ubacivanja, ali lopta u oba slučaja ne trese mrežu. Težište igre vratilo se na lijevu polovicu gdje domaćinu pišemo priliku. Vuzem je odlično potegao i dodao za Eduarda Doblanovića, a ovaj traži na drugoj stativi Rolanda Doblanovića, no Matošević odlično čita igru. I onda trenutak koji je otklonio svaku sumnju u pobjednika utakmice. Ivan Banović našao se nečuvan na 11 metara od gola i pogodio suprotni kut, a do tada odlični Matošević ništa nije mogao u ovoj prilici. Deseta pobjeda u prvenstvu za Savičentine koji u idućem kolu gostuju kod Ajle. S druge strane, igrači Velo Vrha dočekuju raspoložene nogometaše Vrsara. Remi u prošlom kolu, a prije toga 3 poraza u nizu, bili su i više nego dobra motivacija za susret protiv Potpična. Igrači Fatusa Hođe tako su željni zaustavljanja negativnog niza istrčali na Dumbrovu i u konačnici upisali važan i vrijedan trobod. U tom ćemo ritmu i otvoriti ovaj izvještaj. Potpičanci su pogriješili dodavanju na polovici terena, Maksenčuk je poslao dugu loptu u prostor za Alića, a ovaj pogađao trepavicu Krasničija za 0:1. No, gosti nisu stali samo na tome. Selimo u 22. minutu utakmice, Bembić prima loptu na centru i dodaje za Horvata na desnoj strani, a on u maniri najboljih europskih napadača lovom matira Aničića i zasluženo ulazi u kategoriju za gol tjedna. 5 minuta kasnije uzvratio je domaćin, kapetan Mateo Cijelić direktno puca iz slobodnog udarca. Todorović uz poteškoće odbija loptu koja dolazi do Rikarda Cijelića koji glavom ne uspijeva zatresti mrežu. Zeleni su jednu lijepu akciju organizirali pred kraj prvog poluvremena. Vratar Aničić poslao je dugu loptu koju njegov suigrač spušta za Mateja Cijelića, a udarac s ruba 16 metara još jednom neutralizira raspoloženi Todorović. I onda duboko u sudačkoj nadoknadi prvih 45 minuta domaćin smanjuje preko Rikarda Cijelića. Ubacivanje kapetana Mateja Cijelića u 16 metara, Todorović loše reagira, a spomenuta zelena trojka koristi grešku i zabija za 1:2. Nastavak utakmice ponudio je puno bolju igru domaćina. 20 minuta vodila se šahovska bitka, sve dok na desnoj strani mladi Paliska i Baraušić nisu stvorili višak, prebacili na lijevo za Mateja Cijelića, koji propušta zabiti za potpuni povratak u utakmicu. U 75. minuti domaćin je izbacio jednu svijeću sa svoje polovice, a lopta se glavom gura u prostor za Patrika Pincina, a gostujući igrač Almir Kurjaković umalo zabija autogol. Najbolju priliku zeleno-crnih vidjeli smo 10 minuta kasnije.
Lazarić je ubacio iz prekida, a u nastavku glavom se gađa gol Iskre, no Todorović fantastično reagira i time utakmica završava. Bila je to vrijedna pobjeda gostiju koji će u idućem kolu snage sučeliti na svom terenu sa Marčanom, dok će Potpićanci na težak dvoboj na Fortin protiv Štinjana. Derbi prve i druge momčadi prvenstva odigran je na Šaraji prošlog vikenda, kupio je veliki broj zainteresiranih gledatelja koji su svjedočili sjajnoj igri na obje strane i u konačnici pobjedom domaćina koji je napravio veliki korak ka tituli naslova prvaka, a mi ćemo svakako pratiti kako će se postaviti Štinjan koji se naravno neće predati u borbi za titulu ovog natjecanja. Bolje su u susret ušli bijelo-plavi, igrala se 10. minuta kada je zaprijetio Sašo Urošević. Lijepa varka u desnu, pa potom i u lijevu stranu, ali udarac ide točno u Draguna. I onda ključni trenutak prvog poluvremena. Licardo je poslao odličnu loptu u prostor za Kontošića koji na efektan način ulazi u kategoriju za najljepši gol ovog kola. 18. minuta Ližnjan Štinjan 1-0. Deset minuta kasnije, vratiti se u rezultatski egal mogli su crveno-crni preko Trešnjića, no lider prvenstva ima odličnog vratara Danijela Percana koji brani ovaj pokušaj. Početak drugog poluvremena nažalost je obilježila ozljeda prvog vratara gostiju Ivana Draguna kojem želimo uspješan oporavak i brzi povratak na prvoligaške travnjake. Utakmica je nastavljena nakon duže pauze, a mi ostajemo na polovici Štinjana. Edi Ljubas svoju sreću okuša udarcem u 77. minuti, brani Kučerka. Definitivna tri boda za domaću momčad potvrdio je Saša Urošević glavom u 85. nakon ubacivanja s kornera. Isti igrač u sudačkoj nadoknadi još jednom zaprijetio, sa ruba kaznenog prostora lopta prolazi tik u samu vratnicu. Slobodan udarac u 105. minuti utakmice lijepo brani Kučerka, snažno je tukao Luka Pavić. Bilo je to sve od ovog dvoboja, Ližnjanci ostaju na vrhu, a u idućem kolu odlaze na teško gostovanje u Vodnjan. Štinjanci će pak nakon ovog poraza tri boda pokušati uhvatiti na svom terenu protiv Potpična. Kada imate 14 poraza u prvenstvu i gol razliku od minus 46, onda zasigurno niste favorizirani u dvobojima koje igrate. Međutim, Montić je ovog puta svim kritičarima pokazao i dokazao suprotno i u utakmici sa 6 golova slavio protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela. Je li to naznaka oporavka ove ekipe i hoće li izboriti ostanak u ligi do kraja prvenstva, bit će zasigurno zanimljivo pratiti do kraja. A pojačanje domaćina Sane Limširević započeo utakmicu prvih 11 i opravdao povjerenje Denisa Išića. Igrala se 9. minuta susreta i spomenuti igrač najviši u skoku zabija za 1-0. Prekidi su u ovoj utakmici bili slaba točka Mladosti, a da je tome doista je tako pokazuje Ladislović u 25. minuti koji nakon ubacivanja s kornera postiže pogodak za 2-0. Međutim, Modestaši se nisu dali. Brzo su se pribrali i nanizali dvije prilike. Prvo nakon ubacivanja iz kuta, lopta nakon udarca prolazi tik u samu vratnicu. Da bi do predaha upisali i ovu šansu Tijanija nakon što je izbio sam pred crljenicu. Drugi dio nastavila se dominacija gostiju, a ova prilika bila je nagovještaj potpunog povratka u utakmicu. Obrana na pravom mjestu blokira udarac. I onda nakon dodavanja Prgića u prostor, Manojlovski nespretno igra rukom i to je penal za Mladostaše. Siguran iz bijele točke, Lean Pranjić za 2-1. No, na tome se nije stalo. Joker s klupe, Aaron Ademaj, koji je ušao u 46. minuti, 20 minuta kasnije zabija za rezultatski egal. Ništa u ovoj situaciji nije mogao vratar Muntića nakon udarca koji se odbio od prečke. Ipak Muntić se probudio, kreirao lijepu akciju i natjerao vratara Dominika Arnoša na prekršaj za 11 metara. Igrač koji je prije skrivio penal kod Muntića sada je bio egzekutor i to je ponovno vodstvo žuto-zelenih. Točku na i ove utakmice postavio je u 88. minuti Marko Boškin kada je potpuno sam izbio pred vratara i hladnokorno pogodio za Muntić 4, Mladost Rovinjsko Selo 2. Bila je to prva pobjeda u prvenstvu Muntića i nagovještaj proljetnog buđenja. Iduće kolo, žuto-zeleni idu u Rabac na pobjedu, dok će Mladostaši dočekati uvijek neugodnu Istru iz Pule. Gotovo 4 pogotka po susretu vidjeli smo u okviru 17. kola drugog ranga županjskog natjecanja. Oči javnosti bile su uperene na Bimbijane gdje su igrali lider prvenstva i Valdebek, a završilo je podjelom bodova uz po jedan pogodak u svakom poluvremenu.
Otkako je došao u Višnjan, Vjekoslav Dorčić piše odlične rezultate, nova pobjeda na kontu, ovog puta protiv Kanfanara. Slično vrijedi i za igrače Momjana koji su u Svetom Petru u šumi na pogon Edisona za Skokova slavili s 3:2. Poker golova u mreži Vižinade upisali su Buzećani, hat-trick zabio je Kenan Fetić. Bukovi iz Petrovje vratili su se pobjedama, pao je Valbandon, a ni Arne Peruški nisu podbacili u utakmici protiv Kaštelir Labinci, završilo je 2:1. Zaključno, Istra i Stara krenule s golom više već od prve minute, a do kraja zabili su još 3 i primili 1 za konačan rezultat 4:1. Prvi remi još od 6. kola ovog prvenstva lideru je donio 39. prvenstveni bod. Slijede Arne Peruški sa 4 boda manje, a 4 boda je također razlika i do 3. mjesta na kojem se sada nalazi Višnjan. 30 bodova skupila je momčad Kanfanara, Istra i Stara i Petrovija su na 24, dok su Kaštelir Labinci 7. ekipa prvenstva sa 23 boda. Između Momjana na 8. koji ima 22 boda te Buzeta na 12. koji ima 17 bodova smjestili su se Brtonigla Nova Vas, Vižinada i Valdebek. Posljednje dvije ekipe su Puris i Valbandon, svaki sa po 13 bodova na kontu. Vučetić je i dalje na 20 golova u prvenstvu te drži prvu poziciju, dok je Banko iz Višnjana na drugom mjestu sa 4 gola manje. Po 11 puta protivničke su mreže tresli Ritoša i Kraljević, Križman je na 10, dok su 9 pogodaka postigli Zgrablić, Ferenac i Ruba. Iduće kolo u subotu otvaraju Momjani Kanfanar na Brecu te Višnjani Istra na Pineti. Obje utakmice igraju se od 17 sati. Idući dan u jutarnjem terminu nastupaju Valdebek i Puris, dok će popodne biti vrlo zanimljivo. Brtonigla Nova Vas će ugostiti igrače Arne Peruški, Kaštelir Labinci nakon prošlotjednog poraza ovog puta igraju protiv Petrovije, dok će posljednja momčad prvenstva na svojoj Bimbijani igrati protiv Vižinade. Kolo će zaključiti 12. plasirani Buzet i lider prvenstva iz Peroja. Utakmicu Valdebeka i Purisa najavio je i igrač Diva iz predgrađa Pule. Očekujem jednu tvrdu i tešku utakmicu u kojoj jedan potez može usmjeriti vodu na mlin bilo koje ekipe. Znamo da ekipi Purisa kao i našoj ova utakmica znači puno. Mi se pobjedom potpuno priključujemo sredini tablice, a pobjedom Purisa borba za opstanak postala bi još napetija te bi se sve zakompliciralo. Raspoloženje u ekipi je super, malo smo tužni jer smo mišljenja da smo mogli dati više protiv lidera, ali siguran sam da ćemo istu želju i grintu pokazati i protiv Purisa te upisati veoma važna 3 boda. Golovima uvijek plodonosna liga prvenstvo u 3. rangu skupine Sjeverniti ovog puta nije razočarao. Petardom golova iz Umaga su otišli igrači Novigrada nakon susreta sa Moelom, upisali smo 5 različitih strjelaca. Još jedna gostujuća pobjeda viđena je kod doma u Babićima, isto imena ekipa nije uspjela parirati sjajnoj momčadi Marušići, domaćin je počasni pogodak zabio u 89. minuti susreta preko Šorge. Zaključno, Grožnjan Oprtalj stigao je do prve pobjede u prvenstvu i to protiv Livada, odličnu igru, sa golom su okrunili Manuel Tončić i Aleš Pucer. Novigrad je uskoro u poziciji i matematički osigurati naslov prvaka jer sada ima 11 bodova više od drugo i treće plasiranih Marušića i Babića. No, ne treba podcjenjivati spomenute odlične momčadi koje još uvijek imaju priliku poremetiti račune lideru prvenstva. Na 4. mjestu Galeb sa 18 bodova, slijede Livade uz 12 bodova, dok su Moela i Grožnjan Oprtalj na posljednje dvije pozicije uz 4 boda u prvenstvu. Mateo Radin predvodi ovu tablicu sa 16 pogodaka, a slijedi ga Kapular iz Novigrada te njegov klupski kolega Prpić koji su zabili 13, odnosno 12 pogodaka. Na 4. je mjestu Mijatović iz Marušići, dok su gol manje zabili Harbaš, Nesimi i Delić. Iduće kolo na rasporedu je 6. i 7. travnja. Prvi će na teren istrčati igrači Babići protiv Livada. Obje momčadi upisale su poraze prošlo kolo pa je sada prilika vratiti se pobjedama. Nakon toga dan kasnije slijede još 2 susreta. Galeb na svojim Juricanima dočekuje posljednju momčad prvenstva koja je ostvarila pobjedu u posljednjem kolu i pitanje je mogu li svojem protivniku još jednom poremetiti planove. Što se tiče utakmice Marušić i Moele, domaćin je favorit u ovom dvoboju, a kako upravo ovu utakmicu vidi trener domaće momčadi, poslušajmo u nastavku.
Očekujem kao uvijek stare prijatelje iz Mojele, jedna čvrsta utakmica kao i uvijek kada igramo protiv njih, međutim bit će kod nas kući i uz pomoć naše publike dat ćemo sve od sebe za pobjedu. Imamo odličnu ekipu, igrači su spremni i bit će sigurno borbeni jer je takav i protivnik. Radi se o iskusnoj ekipi, no mi smo spremni na sve i idemo po fer i korektnu pobjedu. Stigli smo i do najnižeg ranga natjecanja skupine Jug, u kojem smo vidjeli po dvije pobjede domaćina i dvije pobjede gostiju. Jedina utakmica u subotu odigrana je između Barbana i Poleta i Snašići, a gosti su režirali veliki preokret nakon što je uvodno vodstvo imao domaćin. Isti rezultat, 2-1, završio je u Galižani, počasni pogodak zabio je Plomin u 73. minuti, no to nije utjecalo na 3 boda za domaćina. Bez problema prošao je lider prvenstva u Viškovićima, gol Morisa i Maksima Miskića, te jedan Roberta Peruška, bilo je dovoljno za pobjedu od 3:0. Zaključno, Raša je otpor Šišana slomila u drugom poluvremenu, završilo je u konačnici 3-1. Cemen se nakon poraza u prošlom kolu ovog puta vratio pobjedama pa sada ima 8 boda više od drugoplasirane Raše. Odmah na trećem je mjestu sa bodom za ostatka Polet, koji je stigao do četvrte pobjede u nizu. Jedinstvo Mladinac ima 21, a Barban 19 bodova. Na šestoj poziciji je Galižana, a slijede potom Plomin na sedmom, te Manje Dvorci na osmom mjestu sa 10, odnosno 9 bodova. Posljednji je Šišan, koji je skupio 6 bodova u dosadašnjem dijelu prvenstva. Miljković je i dalje na 14 pogodaka u prvenstvu i bježi Benaziću iz Jedinstva Omladinac za 4 gola. Na trećem su mjestu dva igrača Raše, Sanjin Matulja i Elvedin Mulavdić, dok su 7 puta protivničke mreže tresli Peršić, Mužul i Moris Miskić. Iduće 15. kolo očekuje nas 6. i 7. travnja u trećoj županijskoj nogometnoj ligi skupine Jug. Prvi na teren u subotu izlaze igrači Raše i Barbana, a drugi dan u jutarnjem terminu gledamo dvoboj Manja Dvorci i Jedinstvo Mladinac u Krnici. Plomin Luka bit će poprište utakmice između Plomina i Fenjeraša i Šišana, a utakmicu Cementa i Poleta u Snašićima najavio je za ovu emisiju trener lidera prvenstva. Polet je jedna dobra ekipa s par iskusnih igrača, u dobrom su rezultatskom nizu i zasluženo su se digli na tablici. Što se nas tiče, mi smo se nakon prvog poraza u prvenstvu vratili pobjedom protiv Manja Dvorci i sad čekamo 3 ključne utakmice. Atmosfera u našoj ekipi je fantastična, usprkos tom jednom porazu, koji je morao doći prije ili kasnije. Za utakmicu sa Poletom nam se vraćaju kapetan Dušić, Bakija, Cukon Martin i Karlovčec koji nisu igrali prošlo kolo. Šta se same utakmice tiče, očekujem dobru, kvalitetnu i fer utakmicu s obje strane pa neka pobjedi bolji. A ja se nadam da ćemo to biti mi. Neiscrpan izvor talenata, igrača poznatih po svojoj srčanosti do posljednjeg trenutka utakmice, Labinština je oduvijek budila interes nogometne javnosti kroz povijest pa do današnjeg vremena. Od 1926. godine, kada prvu pravu nogometnu loptu donosi sin krapanskog pekara zvanog Pieruti, pa do najnovijeg sportskog kompleksa u Vinežu, ovaj kutak Istre pisao je brojne lijepe nogometne priče. Na mjestu gdje se danas nalazi spomenik rudarima borcima, Labinjani igraju svoju prvu utakmicu protiv Koprana. 3 godine kasnije sudjeluju na prvom prvenstvu Istre, na kojem su uglavnom klubovi iz Pule i okolice. U povijesnim zapisima vidljivo je da se sredinom 30. nogomet snažno budi u novoizgrađenoj Raši kada se formira tadašnji klub Albona. Upravo Raša nakon rata dobiva dvostrukog prvaka Julijske krajine, a skroman nogomet igra se u Labinu, odnosno pod Labinu koji je tada grad za sebe. U Labinu se na inicijativu labinske nogometne legende Bruna Karužića 1951. godine osniva sportsko društvo Labin s nogometnom sekcijom. Treće godine natjecanja u Istarskoj ligi suparnik im postaje Raški Rudar, a zanimljivo je istaknuti da je upravo tom klubu iz Raše za dlaku izmaklo naslov 1954. zbog poraza od Labina koji je tada bio pri začelju prvenstva. No, kako je brak iz interesa bio primamljiv zbog financijskih i operativnih razloga, tako se Labin i Rudar spajaju 1955. i grade novi nogometni stadion na kojem se i danas igra nogomet. Upravo je taj trenutak prekretnica razvoja ove sportske igre na području Labinštine.
Te iste godine postoje svega dva nogometna igrališta, što nije bio problem da se održi prvo neslužbeno nogometno prvenstvo općine Labin. Prema poznatim podacima, na tom su prvenstvu nastupali klubovi Budućnost iz Kapelice, Iskra iz Vineža, Radnik iz Labina, NK Labin, Vihor iz Katura, Mladost iz Ripende, Jadran iz Brgoda i Proleter iz Potpična. Bilo je to prvo općinsko nogometno prvenstvo u Istri. Ti će klubovi biti Iskra prvog službenog općinskog nogometnog prvenstva Labina, koje je startalo 58. godine uz sudjelovanje 11 klubova. Uz postojeće klubove te godine nastaje i NK Cement iz Koromačna, kojeg podupire tamošnja cementara. Zlatnim slovima u povijest ovog podneblja upisan je i veliki uspjeh omladinskog prvaka Hrvatske 1964. godine, zbog kojeg su nogometaši iz tog područja postali popularni i izvan granica Istre. U periodu 70-ih treba istaknuti natjecanje Rudara u okviru Hrvatske lige, a jedan od najupečatljivijih trenutaka za područje Labinštine bilo je i gostovanje prvaka bivše Jugoslavije, Crvene zvezde, kod nogometnog kluba Cement 1977. koja utakmica je odigrana pred više od 2500 gledatelja. U novijoj hrvatskoj povijesti najveći uspjesi vezani su uz Rudar, koji nekoliko sezona nastupa u drugoj HNL Zapad, a triput je ulazio i u osminu finala Hrvatskog kupa posljednji put u sezoni 2021-2022. Tisuće i tisuće nekadašnjih igrača, trenera i drugih nogometnih djelatnika sada su dio lijepih sjećanja uz neizostavnu nadu i želju da će stare staze nogometne slave ponovno zablistati ovim dijelom Istre.